odabraću u ovom redku, evo, preview, ako idemo na preview. Evo vidite, kad bi uzeo 120, onda bi to ovako izgledalo, ili kad bi uzeo 130 ovako. Ja uzimam 125.10, pa ću ovdje make png sliku. Evo je, download slika. I ta slika izgleda ovako. Ja sam je prenio već u paint i ispunio ovako sivom. I sad ću ovdje napraviti skicu divova koji meni trebaju. Znači, kontejner, div u kome će se sve nalaziti, cijeli sadržaj, je širok 6 stupaca i koliko bude trebalo dalje. Onda unutrašnji, ovo je zaglavlje, je široko isto 6 stupaca. Zatim tijelo. Tijelo je široko, div tijela široko 6 stupaca, pa onda ovaj ovdje dio od tri najčitanija posta, recimo sa slikom, 6 stupaca i 2 stupca, odnosno imamo div od 4 stupca, 4 stupca i div od 2 stupca. Div od 2 stupca. Tako i ovdje u tijelu imamo lijevo div od 4 stupca. I desno gdje će biti linkovi, širina 2 stupca. Ovaj zadnji 2 stupca ćemo morati naglasiti da nema s desne strane onih 10 piksela. Znači, to ćemo vidjeti u CSS-u kad budemo stavljali. I sad ovaj donji ima 3 diva. Svaki je od njih 3 po 2 stupca. Svaki je po 2 stupca. I evo, to su ta 3 diva. I dolje podnožje kako je.